Josipa Bilić iz Donjeg Stupnika odrasla je u obitelji glazbenika, a nakon završene glazbene škole klavira uči pjevanje u glazbenoj školi Vatroslava Lisinskog i osvaja nekoliko prvih državnih i međunarodnih nagrada na natjecanjima mladih pjevača. Nakon samo 2 godine polaže prijemni ispit na Muzičkoj akademiji Sveučilišta u Zagrebu, gdje je i diplomirala u razredu profesorice Lidije Horvat Dunjko. Debitirala je još kao studentica u ulozi Despine u operi Così fan tutte Wolfganga Amadeusa Mozarta u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu. Kao studentica nastupila je i u naslovnoj ulozi Mesenetove opere Pepeljuga, a za koju je prošle godine osvojila i nagradu Hrvatskog glumišta za mlade umjetnike do 30 godina. Josipa je dobitnica i dekanove nagrade, te 2 rektorovih nagrada, te za individualni umjetnički rad solistički koncert uz orkestar Zagrebačke filharmonije. Ovoga ljeta možemo ju vidjeti i čuti na najpopularnijoj hrvatskoj manifestaciji u Dubrovniku. Srdačan pozdrav sa dubrovačkih ljetnih igara. Ovim putem zahvaljujem se Zagrebačkoj županiji na javnome priznanju, posebice nakon što mi je upravo stipendija Zagrebačke županije pomogla u savršavanju tokom studija na Muzičkoj akademiji u Zagrebu, a i poticala me da održavam svoj akademski prosjek, odnosno uspjeh. Nakon ove 2 godine koje su iza nas, svaka nagrada ima i veću težinu, a vjerujem da je svakom dobitniku kao i meni ovo jedna posebna potvrda da smo na pravom putu, da svakodnevno odricanje ima smisla i zbilja mi je velika čast biti među nagrađenima. Ova vrsna mlada umjetnica na pozornici plijeni svojom jedinstvenom karizmom, uvjerljivom glazbeno-scenskom pojavom, sonornim glasom velikoga raspona i lepeze boja, kao i odličnom tehničkom i umjetničkom interpretacijom. Dobitnica je i mnogih domaćih priznanja, kao što je i nagrada za najboljeg laureata na 51. Varaždinskim baroknim večerima, te diploma na tribini mladih glazbenih umjetnika Darko Lukić, dok onim međunarodnim pripada nagrada za najbolju žensku ulogu na Festivalu dječje umjetnosti u Bosni i Hercegovini, prva nagrada na natjecanju u Mađarskoj, kao i 3. nagrada u Austriji na međunarodnom pjevačkom natjecanju, gdje je u finalu bila jedina hrvatska predstavnica u svojoj kategoriji, a ujedno najmlađa i najbolje plasirana pjevačica među ženskim glasovima. Umjetnički dosezi naše sopranistice Josipe Bilić u samom su vrhu hrvatske umjetničke djelatnosti, na ponos Zagrebačke županije.